Branko Lustig gostovao u srednjoj školi Banja Sipjelačić. 19 godina, fotokino video kluba. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Dugi put od logora do Hollywooda, rekao je zaprešićkim srednjoškolcima Branko Lustig. Ovaj dvostruki Oskarovac i profesor Tvrtko Jakovina posjetili su srednju školu i održali predavanje o holokaustu i Drugom svjetskom ratu. Bilo to u okviru međunarodne radionice koju organizira Goethe institut. Oskarovac Branko Lustig zaprešićkim učenicima i učenicima mađarskog Vesprema govorio o vlastitim iskustvima iz logora. Uz američkog redatelja Stevena Spielberga snimio je film Schindlerova lista, za koji je dobio Oscar 1993. godine. Gledam ih kao na nešto što treba brisati prašinu svaki dan. Znate šta, Oscarova nagrada je jako lijepa i dobro izgleda taj kipec. I malo ljudi ih ima, ali i to je samo komad metala. I ako ne nosi ništa u srcu vezano za tu nagradu, ko da je komad željeza. Lustig želi pričati učenicima o svojim iskustvima koja su obrađena i u samom filmu. Jer kako kaže, važno je da mladi naraštaji čuju činjenice i iskustva preživjelih. Mi odlazimo koji smo to preživjeli. I sada je jedino vrijeme da dobiju nešto od nas živući. Da vide živući čovjeka, jer na 50 godina mogu i misliti da to neko laže. I da kad vide mene koji sam to preživio, onda nekako više vjeruju i reći će i više će se boriti protiv toga. Ja mislim da sam ja kao neča jedan dokaz onoga što je bilo. I ne samo ja, nego uopće svi koji još živimo i koji smo u tome. A ja mislim da se nikada ne bi smjelo prestati govoriti o holokaustu, jer se to više ne smije ponoviti. Lustigovo predavanje uvodi u četvorodnevnu radionicu koja će se održavati u srednjoj školi od 14. do 18. listopada. Radionica u Zaprešiću prva je u nizu od 4 radionice koje Goethe institut organizira u sklopu projekta Dvostruki teret, učenje o nacionalsocijalizmu i holokaustu u Europi. Meni je drago da je naša škola uključena u projekt Dvostruki teret, učenje o nacionalsocijalizmu i posljedici nacionalsocijalizma holokaustu. To je jedna od škola u regiji koja je uključena, još su uključeni iz Koprivnice, iz Beograda i Sarajeva škole, te naši partneri iz Vesprema. I inače, te su teme izuzetno značajne za, kao što sam i rekao u uvodnom izlaganju, za centralnu jugoistočnu Europu, jer mi imamo, pa ja bih rekao, i vrlo negativna sjećanja na to razdoblje, posebno ovim našim prostorima, na kojima je postojala jedna satelitska tvorevina Trećega rajha, to je Nezavisna država Hrvatska, i jako je važno za naše učenike shvatiti što znači diskriminirati ljude po rasnoj, nacionalnoj i vjerskoj osnovi i koje su onda posljedice toga. Cijela radionica osmišljena je dvojezično simultani prijevod na mađarski jezik. Krajnji je cilj projekta istražiti lokalnu povijest u vrijeme Drugog svjetskog rata i holokausta, te inicirati filmski projekt uz mentorstvo umjetnika i kulturnih pedagoga. Sljedeća tri dana za učenike će biti održane radionice o izradi scenarija, osnovama snimanja, te o samom pristupu dokumentarnom filmu. Film će biti realiziran u proljeće 2015. godine. Iza fotokino video kluba su gotovo dva desetljeća. Brojne nagrade, učenici, festivali i naravno filmovi dio su onoga što je obilježilo rad kluba. Što su sve napravili tijekom prošle godine pokazali su na projekciji izabranih filmova. 320 filmova, 260 festivala i mnogo nagrada u svega 19 godina. Tako bi se moglo sažeti što su sve članovi kluba ostvarili od prvog dana pa sve do danas. Mnogima je fotokino video klub bila odskočna daska za profesiju u filmskim vodama. Jedna od njih možda je i Martina. Volim gledati filmove, volim montirati, volim animirati, volim se zezati pod filmom i to me stvarno jako usrećuje i to mi je baš lijepo. Osnovni cilj kluba ipak nije stvaranje filmova. Na prvom mjestu je rad s mladima. Imaju nekakvu ideju, žele se time pokušati baviti. A onda dođu kod nas, krećemo od početka, znači od ideje,
preko realizacije, samog snimanja, montaže, produkcije, postprodukcije itd. Njihovi radovi nisu tek dječji filmovi. Upravo suprotno, filmovi iz radionice FKVK cijenjeni su u inozemstvu, o čemu govori poduži popis zemalja u kojima su emitirani. Osim što im je zabavno, da je čak i poučno, odnosno da se poneki tu i nađu kao nekako ozbiljnije zanimanje i interes, pa čak i neki u vezi s tim i završe kasnije studij. Prvi sljedeći korak je put u Dubrovnik na festival filmova djece i mladeži mediteranskog podneblja. S obzirom na dosadašnje rezultate, uspjeh, vjerujemo, neće izostati. U dnevnom izvješću policija je izdvojila prometnu nesreću i još dva događaja tijekom posljednja 24 sata. Pozdrav vama i gledateljima. Od događaja koji su se dogodili tijekom 24 sata na postojnom području policijske postaje Zapušić izdvojili smo sljedeće. Dana 14. listopada dogodila se jedna prometna nesreća sa materijalnom štetom u gradu Zapušiću na križanju ulica Jure Petrekovića i Josipa Malegovića. Zatim došlo je do narušavanja javnog reda i mira u mjestu Kralje Vrh između muške i ženske prvobitne osobe. Protiv počinitelja podnijet je optužni prijedlog zbog počinjenog prekršaja iz člana 13 Zakona o prekršajima protiv javnog reda i mira. Dogodilo se i nasilničko ponašanje u obitelji u gradu Zapušiću između tasta i zeta. Počinitelji su privedeni u policijsku postaju, potom u jedinicu za zadržavanje, a današnjeg dana izvješće će biti prepraćeni na prekršajni sud zbog počinjenog prekršaja iz člana 4 Zakona o zaštite od nasilja u obitelji. Toliko događaja tijekom 24 sata. Sutra u 20 sati u crkvi Svetog Ivana Krstitelja održat će se koncert Banu u čast u organizaciji Kuda Ban Josip Jelačić. Ogledajte i ostale najave. 16. listopada na jezeru Zajarki s početkom u 12 sati započinje 13. tradicionalni šaranski kup u trajanju od 72 sata. 17. listopada u muzeju Matija Skurijeni s početkom u 18 sati održat će se godišnja izložba Udruge likovnih stvaralaca Zaprešić. 17. listopada u Velikoj dvorani Pučkog otvorenog učilišta s početkom u 19.30 održat će se promocija knjige Čedo Streša Ojsa Vice. Od 17. do 19. listopada u Vršilnici u Novim dvorima s početkom u 15 sati možete razgledati izložbu Malih životinja. Hvala vam na pozornosti, poštovani gledatelji, i ugodan ostatak dana.